Ovo će biti kampanja kroz koju ćemo podizati svijest o različitim vrstama nasilja s kojima se možda susrećete, a da toga niste ni svjesni. U ovom kratkom filmu bavit ćemo se emocionalnim nasiljem. Emocionalno ili psihološko zlostavljanje je redovito i namjerno korištenje riječi i drugih postupaka koje ne uključuju fizičku agresiju u svrhu manipulacije, povređivanja, oslabljivanja ili strašenja druge osobe. Za razliku od fizičkog nasilja, emocionalno zlostavljanje puno je teže uočiti, zato i želimo o tome razgovarati. Ponašanje drugih ljudi utječe na nas u našem svakodnevnom životu, pogotovo ponašanje onih koji su nam najbliži. Emocionalno zlostavljanje može biti namjerno, ali postoje situacije u kojima druga osoba s kojom smo u kontaktu ima dobre namjere, ali se koristi krivim metodama kako bi te namjere ostvarila. You know Sunday is my writing day. Sundays are the one day that are just for me and my craft. And still, you and the black hole that birthed you conspire to ruin it for me. What am I supposed to do now? Na primjer, to može izgledati ovako. Vrijeđaju te ili kritiziraju bez opravdanog razloga. Sramote te ili ponižavaju pred drugima, ili dok ste sami. Ne obaziru se na tvoje brige i potrebe. Rade stvari kako bi prema njima osjećao ili osjećala strah. Udaljavaju te od drugih ljudi. Ponašaju se tako da počinješ sumnjati u stvari koje radiš i o kojima razmišljaš. Ova vrsta nasilja može izazvati mnoge negativne osjećaje, zbog kojih je teško promijeniti svoje viđenje situacije. Krivnja. Znam da sam djelomično kriv ili kriva. Zbunjenost. Možda ovo zlostavljanje i nije tako strašno. Ako ništa ne kažem, situacija će se poboljšati. Možda se u biti i ne sjećam situacije. Odbijanje. Siguran ili sigurna sam da me uopće ne vole. Trebali su me negdje ostaviti čim sam se rodila ili rodio. Nisko samopoštovanje. Da sam normalna, ne bi mi ovo radili. Ako se nakon ovog videa i dalje osjećaš zbunjeno ili se poistovjećuješ s nekim stvarima u njemu, nemoj se ustručavati potražiti pomoć kod prijatelja ili kod osobe koje vjeruješ ili kod neke bliske osobe.